Novo u prodaji je ova prekrasna moderna prizemnica s bazenom. Smještena je u mirnom selu središnje Istre. Kuća je u potpunosti ograđena za potpunu privatnost i sigurnost budućeg vlasnika. Otvoreni koncept dnevnog boravka, kuhinje i blagovaonice osigurava prozračnost i povezanost prostora, a iz njega se izlazi na natkrivenu terasu. Kuća ima 3 sobe, 2 sobe dijele kupaonicu, a jedna ima vlastitu. Posebna pogodnost ove kuće je ugrađeno podno grijanje za ugodnu temperaturu tijekom cijele godine. Ovo je idealna nekretnina za obiteljski život ili turističko iznajmljivanje.